Želiš li se i ti riješiti konačno te dosadne boli u donjem dijelu leđa? Ako je tvoj odgovor da, onda ostani sa mnom i hajde da se pokrenemo zajedno. Danas su na redu vježbe za donji dio leđa. Krenuti ćemo sa poda i za prvu vježbu ćemo odraditi leđnjake i imati ćeš 10 ponavljanja. Dakle, vrlo važno je da su ti stopala na podu, ruke su ti iza glave, nemoj zaboraviti i disati i odižeš prsa od poda onoliko visoko koliko ti možeš. Možda će to biti svega par centimetara od poda, ali znaj da je to sasvim u redu i da će svakim ponavljanjem biti sve bolje i da će tvoja leđa biti jača. Odmah ćemo prijeći na sljedeću vježbu. Dakle, sada ćemo raditi kobru. Tvoji dlanovi su u ravnini sa ramenima i kroz ruke ćeš se odgurnuti gore i unatrag. I imaj na umu da svaki puta pokušaš ići sve više i više i vodi računa o tome da ti ramena ne propadaju, odnosno da se aktivno guraš, da su ramena dolje, a glava gore i svaki puta pokušaj ići malo dublje i dublje u pokret. Kukovi su ti na podu, dakle kukove ne odižemo od poda i stopala, odnosno noge također. Imati ćeš 10 ponavljanja kao što smo već rekli. Sljedeća vježba će biti modificirani Superman. Dakle, naizmjenično ćeš podizati prvo svoju lijevu nogu, desnu ruku ili desnu ruku, lijevu nogu, kako ti već odabereš. Donji dio trbuha i kukovi su ti dakle na podu i snagom leđa podižemo noge i trup od poda. Nemoj zaboraviti disati, dakle naizmjenično lijeva ruka, desna noga ili desna ruka, lijeva noga, kako već ti odabereš i imati ćeš također 10 ponavljanja. Trudi se i naravno ako ti treba odmor, slobodno si ga uzmi, ali daj sve od sebe. Idemo još malo i odmori se, uzmi predah i lagano ćemo se pripremiti za sljedeću vježbu za danas. A ona će biti Superman hold, odnosno zauzeti ćeš poziciju Supermana, ruke ti mogu biti ovako savijene u laktovima ili ispružene ravno iznad glave i samo držiš ruke i noge odignute od poda. 10 do 15 sekundi, pokušaj bez spuštanja i sad ćeš uzeti ponovno mali predah, a ja ću ti pokazati sljedeću vježbu. Sljedeća vježba se zove škorpion, dakle potkoljenice su ti po 90 stupnjeva. Prsa su ti na podu, odnosno pokušavaš da su ti što više na podu i rotiraš svoje kukove i noge u suprotnu stranu. Dakle, vrlo je bitno da opustiš ovdje svoje kukove i svoj donji dio leđa. Ako ti se prsa malo rotiraju i odvajaju od poda, to je u redu, ali pokušaj da ti je glava na podu i ponoviti ćeš ovu vježbu također 10 puta. U redu je ako napraviš i manje. Diši i trudi se zajedno sa mnom. I još malo i odmori. I sada ćemo prijeći na sljedeću vježbu koja će biti ležeći posterior pelvic tilt. Dakle, kako ležiš na trbuhu, tako ćeš podvući svoju zdjelicu na način da razmišljaš da želiš svoju zdjelicu prinijeti što bliže pupku. Dakle, da je razmak između kukova i pupka što manji. Dakle, pritišćeš kukove na pod i opuštaš ih. I tako 10 puta. Dakle, kontrakcija, pritišćeš kukove prema podu, podlačiš zdjelicu pod sebe,
pod pupak i opustiš. Dakle, to su vrlo male, sitne kontrakcije. I sljedeću vježbu sada ćemo raditi unilateralno podizanje natkoljenice. Dakle, potkoljenica ti je pod 90 stupnjeva i iz kuka ćeš podizati nogu gore. Ti ćeš možda podizati nogu svega nekoliko centimetara, odnosno možda i milimetara od poda, ali znaj da je to jednako tako u redu. Pokušaj odraditi 10 ponavljanja i onda ćeš zamijeniti nogu i odraditi ćemo istu ovu vježbu i na suprotnu stranu. I još malo izdrži i nakon toga ćemo se odmoriti i onda ćemo krenuti u drugi krug vježbi. I sada ćemo se samo lagano malo opustiti i pripremiti za drugi krug. Dakle, uđi u ovu poziciju, child pose. Dakle, gluteusi su ti na petama, ruke su ti iznad glave i lagano se tu opusti i niši. I sada ćemo krenuti na drugi krug i dakle počinjemo sa prvom vježbom, kao što već znaš, a to će biti leđnjaci. Dakle, snagom donjeg dijela tijela, odnosno donjeg dijela leđa, podižeš svoj prsni dio kralježnice od poda, dok pokušavaš da su ti noge na podu, dakle njih ne odižemo i imati ćeš ponovno 10 ponavljanja. Nemoj zaboraviti disati. I sada prelazimo na drugu vježbu, kobra. Ponovno radimo 10 ponavljanja. Dakle, svakim podizanjem tvoja prsa idu sve više i više gore. Ramena ti ne propadaju, dakle ramena ti moraju biti slobodna, dakle da ne idu do ušiju, već da se uši i vrat vide. Kukovi su ti zalijepljeni za pod, dakle kukove aktivno guraš prema podu, dok aktivno kroz ruke, prsa i torzo guraš prema gore. 10 ponavljanja. Dakle, udah i izdah. I udah i izdah. Još malo. I izdah. I sada ćemo krenuti na modificirani Superman. Dakle, podizanje suprotne noge i suprotne ruke. I imati ćeš 10 ponavljanja. Ako kod ove vježbe osjećaš napetost ili žarenje u donjem dijelu leđa, znaj da je to vrlo normalno i nije jednostavno. I slobodno si ovako uzmi odmor, vidiš da je i meni odmor potreban. Vježbice su dosta zahtjevne, iako tako ne izgledaju, ali će zaista izgraditi snagu u donjem dijelu tvojih leđa. Idemo još malo. Trudi se, još malo. I sada ćeš uzeti malo predaha i krenuti ćemo na sljedeću vježbu, Superman hold. Dakle, tu će ti i noge i ruke biti odignute od poda, samo mali podsjetnik. I zadržavamo dakle ovu poziciju 10 do 15 sekundi. Pokušaj izdržati što više, dakle snagom donjeg dijela tijela držiš svoje udove, odnosno ruke i noge u zraku. I sada ćemo prijeći na sljedeću vježbu koja se zove škorpija. Dakle, čelo ti je na dlanovima, prsa pokušavaš održavati na podu. Kukovi su opušteni i donji dio leđa i dakle rotiramo svoje kukove i noge na stranu. Odraditi ćeš ovu vježbu također 10 puta. U redu je ako odradiš i manje. I pokušaj uživati. Ova vježba je
nešto jednostavnija i više onako opušta taj donji dio leđa. I hajdemo sada na sljedeću vježbu koja se zove ležeći posterior pelvic tilt. Dakle, podvlačimo zdjelicu pod sebe, dakle vrlo mali mikropokreti. Dakle, razmišljaj kao da želiš zalijepiti kukove za pod. Podvučeš zdjelicu pod sebe i opustiš. Podvučeš i pustiš. Idemo još malo. Stisni gluteuse. Podvuci tu zdjelicu, zadrži, opusti i odmori se sada. U redu, hajdemo na zadnju vježbu. Unilateralno podizanje nadkoljenice. Dakle, rekli smo 10 puta na jednu nogu i na drugu nogu. Dakle, podizanje nadkoljenice može biti vrlo minimalno kod tebe, što je sasvim u redu. Potkoljenica ti po 90 stupnjeva i onda ćeš zamijeniti nogu i odraditi ćeš isti ovaj pokret, istu ovu vježbu na drugoj strani. I kad završiš ovu vježbu, ona će biti zadnja za danas i nakon toga ćemo se još malo rastegnuti tako da ostani sa mnom. Dakle, sada ćeš ponovno ući u child pose. Malo ćeš zadržati tu poziciju i sada ćeš sjesti ovako na svoje potkoljenice. Stavi ruke na svoj struk i lagano radimo grbicu. I udah i izdah. I udah i izdah. Dakle, forsirano guraš svoj torakalni i lumbalni dio kralježnice prema nazad, otvaraš lopatice i onda forsirano prema naprijed zatvaraš lopatice. Dakle, udah, izdah. Udah i izdah. I sada ćemo si legnuti na pod, na leđa i još ćemo se malo ovdje opustiti. Dakle, provuci koljena, oba koljena prema svojim prsima i zagrli ih sa svojim rukama. Zatim ispruži jednu nogu, a drugu nogu ćeš i dalje ostaviti na prsima. Pazi da ti se leđa ne uvijaju. Dakle, leđa, donji dio leđa su ti zalijepljena za pod. Dakle, sad se malo istežemo i sada škorpija isto ležeća na leđima. Idemo na desnu stranu da malo dekompresiramo naš donji dio leđa i opustimo ih još dodatno. Dakle, 3 puta na lijevu i na desnu stranu. I sa time ćemo završiti za danas. Hvala ti što si vježbala sa mnom. Nadam se da ti je ovaj video bio koristan. Piši mi u komentarima. Nemoj se zaboraviti subscribe-ati na moj kanal. I naravno do sljedećeg puta čuvaj se, vježbaj i vidimo se uskoro. Bok!